Sjećamo se na sudnji dan. Nakon čega je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: doista sudnji dan neće nastupiti sve dok ne vidite 10 velikih znakova, 10 velikih predznaka. Zatim je spomenuo te predznake. Pa je rekao: duhan, dim, pojava dima koji će ispuniti prostor između zemlje i nebesa, pojava deđala, pojava životinje i zemlje koja će obilježiti vjernika i nevjernika, pojava sunca sa zapada, da će sunce izaći sa zapada, spuštanje, silazak Isa, sina Merjeminog, izlazak je Đuđa i Međuđa. Zatim tri velika propadanja zemlje na istoku, na zapadu i na arapskom polu otoku i deseti veliki znak nakon kojeg nastupa sudnji dan, iskupljanje ljudi na zemlji na kojoj će se desiti sudnji dan i sa koje će biti proživljeni. Dakle, skupljanje ljudi sa svih koji će tada biti živi, sa svih strana svijeta na jedno mjesto na kojem će se dakle desiti sudnji dan i sa kojeg će biti proživljeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.